Nema puno odmora za NK Osijek, ali to je možda i dobro, pa se praktički živi u ritmu utakmica utakmica bez većih i jačih treninga koji su iza igrača. Osijek je već danas krenuo za Zagreba, sutra ih čeka susret protiv lokomotive, koja je već u prvom kolu protiv Dinama pokazala da bi mogla biti pravi hit prvenstva ove sezone. Lokomotiva koji prošle godine na bi rekao, možda jedan dva igrača ali zadržali su okosnicu momčadi istog trenera igraju na sličan način kao prošle godine iskusniji su za jednu sezonu tako da je izuzetno nezgodna ekipa što je osjetio i dinamo prvak ovaj, imali su i cijeli tjedan da se pripremaju za nas za razliku od nas ali mi ćemo im suprotstaviti jednu dobru ekipu i vjerujem da smo u stanju pobijediti tamo Bjelica će mijenjati sastav i to nekoliko igrača, a koga točno vidjet će na sam dan utakmice. U svakom slučaju izaći će 11 najspremnijih za borbenu utakmicu, kakva ih tamo čeka 90 minuta i željom osvajanja nove pobjede. Na današnji dan su izuzetno svi umorni, ne samo od utakmice, nego i od terena i od puta koji je bio izuzetno dug. Povratak je trajao skoro 9 sati tako, u avionu. Tako da danas su zaista svi umorni. Vidjet ćemo sutra ujutro na treningu kako će se osjećati i onda koje je u stanju od njih pomoć momčade. Osijek iz dvije službene utakmice ovoga ljeta ima dvije pobjede i trener Bijeloplavih zadovoljan je učinkom svojih igrača, iako naravno napredak u igri se očekuje u sljedećem razdoblju. Zadovoljni smo sa, sa startom rezultatski. Moglo je biti bolje, moglo je biti gore uvijek, međutim ima jako još puno prostora za, ovaj, i za pomake u igri i poboljšanje u našoj igri. Vjerujem da ćemo iz utakmice u utakmicu biti bolji, pripreme su bile dosta naporne, to smo puno puta već rekli i igrači to sigurno osjećaju. Međutim, evo, uspjeli smo pobijeli dva puta i nadam se da će tako biti i nakon nedelje. A u nedjelju o 21 sat u Zagrebu u Krančevićevoj Osijek će imati i podršku svoje kohorte i vjeruju u klubu kako će svi zajedno s nova tri boda nastaviti graditi pozitivnu atmosferu koja bi se i tekako ponovno mogla vidjeti u gradskom vrtu sljedeći četvrtak na europskoj utakmici s momčadi iz Kazahstana, a zatim i sa Slaven Belupom tri dana iza toga.